Tera Technopolis od 2018. godine provodi projekt savjetovanja poduzetnika kroz pružanje konzultantskih i online mentorskih usluga te usluga informiranja poduzetnika, kako individualnih, tako i kroz organiziranje edukativnih radionica. Projekt pod nazivom Tera, savjetnik za poduzetnike, pruža stručnu potporu u području zaštite intelektualnog vlasništva, mogućnosti EU financiranja, poslovnog planiranja i internacionalizacije poslovanja, vođenja poslovanja u domeni financije i računovodstva te pravnih pitanja. Verica je poduzetnica početnica, a na osječki bootcamp došla je kako bi dobila informacije kako i na koji način što uspješnije plasirati svoje proizvode na tržište. Bavi se proizvodnjom ekološke kozmetike i sredstava za čišćenje koji su dobiveni od ostataka voća i povrća. Dobili smo razne informacije iz same komunikacije, web shopa, marketinga, pa i onog financijskog dijela, na koji način pokrenuti, što izvući iz recimo europskih fondova i na koji način to se zaokružiti. I Josip je još na početku posla, iako je krenuo prije 3 godine. Bavi se proizvodnjom, sakupljanjem i preradom ljekovitog, aromatičnog i začinskog bilja te savjetovanjem ljudi kod primjene pripravaka. Tu sam zato što sam uvidio da bi Tera Technopolis mi mogla pomoći sa rješavanjima problema kako staviti proizvod na tržište, kako ga brendirati i zaštititi. Dobio sam jako puno informacija, jako puno su mi pomogli i nadam se još kroz daljnju suradnju da ću ostvariti sve zadane ciljeve. Informiranje o mogućnostima plasmana na tržište i brendiranja proizvoda igra ključnu ulogu u razvoju proizvodnje, kaže struka. Brendiranje je bitno iz više razloga, a prvi i osnovni je putokaz kupcima za ponovljenu kupnju. Oni koji nisu savjesni i nemaju dovoljno kvalitetne proizvode također šalju poruku kupcima, a ona glasi: nemojte ponoviti ovu kupnju. Zbog toga svemu tome treba pristupiti izuzetno pažljivo. Količina informacija koju smo kao proizvođači obavezni dati je relativno skromna. I proizvođači u velikom broju slučajeva dobrovoljno daju značajno veću količinu informacija koja kupcima treba olakšati donošenje odluke u kupovini. No u tome oni znaju i pretjerati i onda prevelika količina informacija zbunjuje i možda navodi na kupnju koja nije opravdana. Tanka je crta između onoga što je dopušteno i što je kvalitetan marketing i onoga što je zbunjujuće i navodi na krive postupke. Čulo se na ovome seminaru na kojem su stručnjaci mladim poduzetnicima govorili o tome što trebaju činiti, a što ne bi smjeli zbog poslovnih, ali i moralnih razloga.